Pratite dnevnik u 17 sati, dobar vam dan. U mjestu Krušica kod Viteza jutros je došlo do fizičkog sukoba policije i mještana. Već danima mještani su na ulicama i to zbog izgradnje hidrocentrale. Mještani tvrde da ima povrijeđenih žena, policija to negira. U 5 sati policija je dobila naredbu da se oslobodi cesta koju su blokirali mještani. Oni to odbijaju. U tom trenutku policija primjenjuje silu. Privedeno je 19 osoba, od kojih su većinom žene. Na lice mjesta su upućeni i pripadnici unutrašnjih poslova, unutrašnje kontrole, koji će pristupiti utvrđivanju zakonitosti u postupanju policijskih službenika. Mi smo samo sjedle na mostu, naravno nismo dali to što žele da gradi tu centralu, rijeku našu. Međutim, kad su specijalci došli, počeli su nas faktički udarat. Mene su evo tu udarili, ozlijedili su me, išla sam i u hitnu. Za ruku su me vukli, u noge su me udarali, nogama, rukama, sve su nas žene udarali. Došla su dva autobusa, sve su nas potrpali, isto lopte da bacaju, šutaju, ono je stvarno katastrofa, sramota. E onda je zaista nastao pakao, žene su vukli, silom vukli, otimali, tukli, mi smo se uhvatili jedna za drugu. Sve su nas sklonili s mosta, ubacivali su nas u autobus. Većine žena je pozlilo. Okupljeni mještani već danima protestuju jer ne dozvoljavaju izgradnju mini hidroelektrane. Čuo sam dreku žena, najviše žena, plač žena. Došao sam ovdje u blizini možda 20 metara. Polovicu žena su silom strpali, udarali u kombi. Mi nismo banda ovdje, mi smo mještani koji branimo rijeku. A ovo su poslali da brane ovaj lopove, kriminalce. Ovo je narod ovdje koji brani rijeku, koji nema ništa riprikoga, samo protiv rijeke. Mještani Krušice već više od 20 dana spavaju u šatorima u blizini rijeke Krušice kako bi spriječili početak izgradnje mini hidroelektrane na tom području. U utorak su također protestovali ispred zgrade opštine Vitez, upozoravajući da će hidroelektrane uništiti rijeku i okolno izletište. Na površinskom kopu Grivice Banovićskog rudnika teško su povrijeđena dva rudara koji su nakon pada sa rudarske staze prebačeni na Univerzitetsko-klinički centar Tuzla. U kliničkom centru su nam potvrdili da su rudari zbrinuti i smješteni na odjeljenje intenzivne njege i ortopedije. Njihovo zdravstveno stanje za sada je stabilno. U Hercegovini dalje gori, no situacija nije alarmantna kao prethodnih dana. Još je aktivan požar na lokalitetu Drežnica Batačke Lazine, općina Mostar. Požarište je na nepristupačnom terenu, pa je na njegovom gašenju angažiran helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine, priopćeno iz civilne zaštite HNK. Dodaju i da su požari pod kontrolom. Požari koji su prethodnih dana bili aktivni u općini Čapljina, ugašeni su i pod kontrolom, dok je požar u Dretelju još djelomično aktivan i treba ga gasiti. Situacija nije nimalo lijepa, tako da je požar se aktivirao u nekih prije jedno dva sata. Evo vidjeti, već je došao gore do sela, znači gore su nam sve snage raspoređene, štitimo selo. Sad kako će nam dočekati sad, naveć, evo, došao nam helikopter pomoći Sarajeva, veoma brzo smo to sve aktivirali, sve snage su na terenu, vidjet ćemo sad šta će nam, ba se nadam da ćemo do noći uspjeti nekako da ga stavimo pod kontrolu. To je počelo od Ravnoga, općine Ravnog, općine Neuma, od Čitluka, od Stoca, od Mostara, znači čitav južni dio nam je u plamenu. Pogotovo simptomatično je to što se ti požari javljaju i u kasnijim noćnim satima, gdje tada dolazi do koordinacije među mene i načelnika jedne i druge općine gdje prebacivamo trupe po noći iz jednog mjesta u drugo mjesto da pomognu jedni drugim.
Policija u Hrvatskoj privodi osumnjičene za podmetanje požara. Šibenska policija na dijelu je uhvatila 22-godišnjaka koji je usred noći podmetao požar. Privedene su i dvije djevojke u dobi od 21 i 24 godine za koje se sumnja da su podmetnule požar u okolini Benkovca. Požar je još aktivan na širem benkovačkom području, na Biokovu iznad Makarske, ali i na Velebitu. Na Biokovu gori dio borove šume, nisko raslinje, visoke naslage trave, suhog granja i borovih iglica. Požar ne prijeti širenjem prema primorskoj strani. Građani se trude pomoći, ali i traže odgovornost. Iz Hrvatskog ministarstva unutrašnjih poslova kazali su da je zbog izazivanja požara privedeno 14 osoba, a u taj broj su uključeni i počinitelji požara na benkovačkom području i Kistanjama. Kako njega u toj nenormalnoj glavi potiče da napravi zlo narodu, ovdje žive 5-6 tisuća ljudi. Svi smo mi juče bili ugroženi, ja sam bio ugrožen, moja obitelj, moja djeca, svi, sve ukupno. I zato ja apeliram na državu da te piromane sankcionira, da ih više ne tolerira. Približavao se brzinom velikom taj plamen, požar. Nije bilo izbora. Tu sam kod sestre neki 20 dana i odmah sam pošao prema požaru da vidim šta mogu da učinim. U Zadarskoj županiji kod Lišana ostrovačkih požar gasi kanader. Evo ovdje vamo preko ovih topola vamo. Tu ima 4 kuće i 4 starice imaju. A ne pomiče, sve 4. Velika površina zahvaćena je požarima diljem Dalmacije. Zbog toga su potrebna i ogromna novčana sredstva za angažovanje kanadera. Jedan dan košta više miliona kuna. Pa mislim, mi imamo naravno i u okviru proračuna uvijek i sredstva, mislim, svjedoci smo zaista, nažalost, nevjerojatne godine. Na Biokovu je teren najnepristupačniji, zbog toga se helikopterom prevoze snage i vatrogasna oprema do ovog požarišta. Prvi put nakon 10 godina Federacija Bosne i Hercegovine je u suficitu, a reforme daju rezultate. Poručeno je nakon sjednice entitetske vlade. Financijski pokazatelji su takvi da su proračuni na svim razinama vlasti prvi put u suficitu, a Federacija se zadužuje samo onoliko koliko može servisirati dugovanja. Entitetski proračun za pola godine u plusu je od 60,8 milijuna maraka. Mi smo po prvi puta u federaciju, proračunu federacije, nakon 10 godina u suficitu. Na dan 31.12.2016. godine. Reformska agenda i mjere reformske agende moraju doprinijeti odgovornom zaduženju. I to jeste, vi ste svjedoci, da mi se zadužujemo onoliko koliko možemo servisirati. Mi imamo situaciju u ovoj godini, nikad nije toliki bio omjer, da zbog tako slabih nekakvih procjena, stvaranje preduvjeta za zaduženje, imamo veliko učešće obveza prema vanjskom dugu i kamatama u proračunu. Svi parametri su nam apsolutno u rastu nakon 9-godišnjeg ili 10-godišnjeg zastoja koji je izazvan svjetskom krizom u sredini 2007. godine. Konačno sad imamo sve faktore koji rastu. Znači, raste brutodruštveni proizvod za 1,6 milijardi maraka, imamo više stvorene vrijednosti u našem mandatu, 17,9, sad je to 19,5, što je naravno za stvaranje 1,6 milijarde brutodruštvenog proizvoda bilo je potrebno novi broj uposlenih i on je oko 32.000. Jednostavno vlada želi i negdje u septembru ćemo pokrenuti novu inicijativu za donošenje zakona o PIO sistemu u kojem ćemo imati određene izmjene. Uvažavajući određeni zahtjev penzionera, potreba postoji da se penzioniraju do 98. godine. Obzirom na određeni proces su bile smanjivane penzije 99. godine za 40%, da im se uvećaju penzije za nekih 10%, da se razmotri pitanje starca penzionera do 2007. godine i to je jedan od tih prioriteta. I Vijeće ministara Bosne i Hercegovine izražava zadovoljstvo da su pozitivni trendovi oporavka i rasta ekonomije Bosne i Hercegovine zabilježeni u 2015. i 2016. godini, nastavljeni i u 7 mjeseci 2017. godine. U navedenom razdoblju ostvaren izvoz u vrijednosti od 6 milijardi i 181 milijun maraka, što je za 16,9% više nego u istom razdoblju 2016. godine. Nastavljeni trend rasta industrijske proizvodnje u odnosu na prethodnu godinu
godinu, a rast obima proizvodnje bio je praćen i povećanjem broja zaposlenih, i to u realnom sektoru. Tri puta u posljednjih tri mjeseca strani državljani koji su povezani sa ISIL-om ulaze ili pokušavaju ući na teritoriji Bosne i Hercegovine. Opasnost od terorizma moguća je u svakoj državi. To je pošast koja se teško staje u kraj, tvrdi struka. Jutros je 32-godišnji ruski državljanin Abdurazakov Ahmad u prisustvu policije ispraćen do aviona za Istanbul, odakle je i došao. Uskraćen mu je ulazak u BiH jer je proglašen osobom opasnom za nacionalnu sigurnost. Sinoć je Ahmad vraćen sa sarajevskog aerodroma zbog sumnje da je povezan sa ISIL-om. Vjerovatno tranzicija, transferi, pokušaj djelovanja ovdje ili saradnje. Znamo da su te ćelije terorističke umrežene po čitavom svijetu, tako da je zato vrlo važno i sa druge strane imati umrežen sistem koji će moći odgovoriti jednom takvom stanju. Po potjernici suda BiH raspisanoj u julu ove godine, SIPA i policijski službenici MUPA Zeničko-Dobojskog kantona jučer su na području općine Maglaj uhapsili Adema Karamuja. Hapšen je Karamuj i prije tri godine u okviru akcije Damask zbog ratovanja u Siriji i pripadnosti terorističkoj grupi. Pravosnažno je osuđen, a budući da je bio nedostupan pravosudnim organima u BiH, sud BiH raspisao je potjernicu. Iako se ne radi o izvornoj nadležnosti SIPE, uzimajući u obzir da je borba protiv terorizma prioritet u našem radu, u proteklom periodu SIPA je u saradnji sa MUP-om Zeničko-Dobojskog kantona poduzela niz operativnih mjera i radnji koje su rezultirale lociranjem i pronalaskom navedene osobe. Pri tome posebno ističemo veoma uspješnu saradnju s EUFOR-om i ovom prilikom im se zahvaljujemo na pruženoj podršci. O ovim slučajevima obaviještene su policijske agencije koje su locirale ove osobe. Pokazuje da naše institucije kvalitetno rade i da na međunarodnom planu sarađuju sa sličnim organizacijama u svijetu, tako da je to jedna klasična razmjena informacija koja dovodi do ovakvih aktivnosti. I eto, kažem, mislim da je pozitivno to da javnost upoznate sa svim detaljima. Terorizam se u BiH sve više koristi u dnevno-političke svrhe, tvrdi državni ministar sigurnosti. Da bi političari ovdje sakrili vlastitu nemoć, neuspjeh i kriminal, najlakše je tako jednu ozbiljnu, globalnu, svjetsku prijetnju ubaciti u dnevno-političke svrhe i na taj način manipulisati narod. Pošast terorizma i dalje mora ostati u vrhu prioriteta sigurnosnih institucija u BiH, pa je i samo unapređenje sistema sigurnosti imperativ, dodaje Mektić. Iza stavova predsjednika HDZ-a o potrebi rješavanja hrvatskog pitanja stala je Rusija. Ambasador u Bosni i Hercegovini Petar Ivančev izjavio je da problem hrvatskog pitanja zaista postoji i ne može se prešutjeti, te da je potrebno tražiti rješenje i da to trebaju učiniti sve zainteresirane snage u Federaciji Bosne i Hercegovine zajedno u okviru postojećih ustavnih procedura, kazao je Ivančev. Do studenog će biti objavljena presuda u predmetu protiv bivšega premijera Herceg Bosne Jadranka Prlića i još petorice nekadašnjih zvaničnika Herceg Bosne i pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Prlić i ostali su u zatvoru i čekaju odluku tribunala po njihovim žalbama. Povjesničar Mesut Hero podsjetio je na najveće zločine Herceg Bosne te Prlića i ostalih. Sudija žalbene komore mehanizma za međunarodne krivične sudove Karmel Adžius očekuje da će do novembra biti objavljena presuda u predmetu protiv bivšeg premijera Herceg Bosne Jadranka Prlića i još petorice nekadašnjih zvaničnika Herceg Bosne i pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane. Prvostepenom presudom šestorka je osuđena na ukupno 111 godina zatvora jer su bili učesnici zajedničkog zločinačkog poduhvata u koji su bili uključeni i vođa Hrvata u BiH Mate Boban, ali i tadašnji hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Ja mislim da se radilo o ratu između Republike Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, jer Hrvatska, Republika Herceg Bosna je isključivo produkt politike ondašnjeg državnog vrha Republike Hrvatske. Nekadašnji premijer Herceg Bosne Jadranko Prlić tada je osuđen na 25 godina zatvora, a bivši ministar odbrane Bruno Stojić na 20 godina. Historičar Mesud Hero tvrdi da je tvorevina Herceg Bosna i njeni zvaničnici počinila najveće zločine u BiH. U općini Stolac i Čapljina da je praktično izvršeno etničko očišćenje nehrvatskog stanovništva, no skoro niko da nije ostao, sve je uništeno. Da je grad Mostar uništen, da se radi o urbicidu, da su poništene, uništene i minirane mnogobrojne džamije, da su uništeni spomenici
kulture. Pored toga, tvrdi Hero, počinjeni su i zločini o kojima danas niko ne govori. Imate granatiranje pijace u Zenici koju je izvršio HVO, imate napad autocisternom u Starom Vitezu, imate snajperisanje u Konjicu, imate napade u Jablanici, po cijeloj strašne zločine u Varešu, Kiseljaku, Busovači. Na jučerašnjoj statusnoj konferenciji u slučaju protiv Prlića, Brune Stojića, Slobodana Praljaka, Milivoja Petkovića, Valentina Ćorića i Berislava Pušića nije bilo primjedbi na zdravstveno stanje osuđenih te na uslove u pritvorskoj jedinici. Američki predsjednik Mike Pence izjavio je da Sjedinjene Američke Države neće dopustiti kolaps Venezuele, ocjenjujući da bi takav događaj zaprijetio ostalim zemljama u regiji. Pence je ocijenio da je kolaps Venezuele prouzročio još veću ilegalnu prodaju droga sa smrtonosnim posljedicama. Podsjećamo, tijekom prosvjeda u Venezueli, koji su započeli krajem ožujka, poginulo je više od 160 ljudi. Više od 6 milijuna ljudi diljem Venezuele sudjeluje u prosvjedima kako bi se usprotivili predsjedniku Nicolasu Maduru. Katalonska policija objavila je da je formalno identificirala i posljednjeg člana džihadističke ćelije osumnjičene da je počinila napade u Kataloniji prošloga tjedna. Yusuf Ala, drugo je identificirano tijelo u eksploziji u Alkanaru. Objavila je policija tjedan dana nakon te slučajne eksplozije u kući 200 km južno od Barcelone gdje su osumnjičeni pripremali eksploziv. Yusuf Ala bio je brat druge dvojice navodnih pripadnika ćelije, Saida kojeg je ubila policija u Kambrilu i Mohameda koji je utorak saslušao sudac i odlučio pustiti na slobodu pod sudskim nadzorom. 8 osoba, među kojima su Njemci, Austrijanci i Švicarci, smatra se nestalim u alpskom području na istoku Švicarske nakon klizanja tla koje je izazvalo bujicu blata, objavila je policija. Prvotno je policija iznijela da u nesreći nije bilo ozlijeđenih. Policija je pristupila evakuaciji sela Bondu u slučaju novog klizišta tla ili bujice blata. Ukupno je evakuirano 100-tinjak osoba. Sport. Nakon što uspješno prošla preliminarni krug, košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine je saznala imena protivnika u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Voljom žreba koji je održan u Minhenu, Zmajevi su smješteni u grupu E, u kojoj će pored naše selekcije igrati još Belgija, Francuska i stari poznanik Rusija. Kvalifikacije se igraju od 23. studenoga ove godine do 25. veljače 2019. a plasman u narednu rundu će ostvariti po 3 selekcije iz svake skupine. Počećemo svjetsko prvenstvo, igra se u Kini. Iz nogometnog kluba Željezničar su poručili da će uskoro početi sa izgradnjom južne tribine stadiona Grbavica. Nakon što su uspješno završena izgradnja istočne tribine u Željezničaru, nisu puno čekali pa se već krenulo u realizaciju ideje koja za cilj ima stvaranje jednog modernog i funkcionalnog stadiona. Izvorničke ulice su već poslali zahtjeve za urbanističku suglasnost, a kada sve administrativne prepreke budu riješene, kreće i gradnja. Želimo poručiti prije svega našim navijačima da proces gradnje južne tribine kreće. To znači da smo mi na bazi odluke gradskog vijeća kojom je ovaj stadion izuzet od zabrane gradnje stvorili preduslove opet za institucionalno djelovanje i obraćanje institucijama vlasti na kraju i Nogometnom savezu Bosne i Hercegovine. U nastavku prognoza vremena do dnevnika u 19 sati. Lijep pozdrav!